Poštovane Varaždinke i Varaždinci, sad nakon ove presude Vrhovnog suda je potpuno jasno i ko je kriv za ovu pljačku stoljeća u Varaždinu koja se dogodila i koliko je ona iznosi ili će tek iznositi. Samo, nažalost, za ove bale u Brezju u jednoj poslovnoj zoni koja je izvor sredstava ovoga grada je na foliju u kojoj se zamotavao smeće potrošeno 60 milijuna kuna. Samo 20 milijuna kuna, nažalost, ćete vi morati platiti za zemljište koje je ispod ovih bala koje će se treba čistiti. Zemljište koje je 10 ili 15 godina blokirano, gdje su trebale se izgraditi nove tvornice, nova radna mjesta, gdje su obitelji trebale biti zadovoljne sa svojim prihodima, je blokirano 100 milijuna kuna. Nažalost, grad Varaždin, jer tih 15 godina nije bilo tu tvornica, je ostao bez 200 milijuna kuna poreza na dohodak, ostao je bez komunalne naknade od nekakvih 50 milijuna kuna, ostao je bez komunalnog doprinosa od oko 80 milijuna kuna, i, nažalost, na jednom prostoru od čak 50 nogometnih stadiona tvornica nije bilo. Znači, novih radnih mjesta nije bilo, a vi ste morali plaćati skupe dječje vrtiće, vi ste morali plaćati skupe komunalne naknade, vi ste morali plaćati namete na svoja primanja, prirez koji je čak 10%, i sve to zajedno kad se izračuna dolazimo do velikih 700 milijuna kuna. Radi se o jednoj od najvećih pljački ovog stoljeća uopće u gradu Varaždinu, jer svaka obitelj je ostala bez jednog automobila. Smatram da jednostavno to treba prekinuti. Treba prekinuti jer svi ovi političari, zvali se oni Čačići, zvali se oni Habuši, zvali se oni Čehoki, oni su potpuno nepotrebni jer uzimaju od vas novac preko vrtića, preko plaćanja vaših komunalnih naknada za vaše stanove, preko vaših plaća, preko prireza, jer su nisu sposobni riješiti taj problem. Moramo jednostavno reći tome da je dosta.